Evo, pozvao bih našeg gosta, Don Josipa, da mi se pridruži. Kako ste, Don Josipa? Odlično. Jeste li spremni? Može. Dakle, prvo pitanje, možete li nam u, neko, u nekim vašim riječima reći što je vjera, što bi bila vjera? Vjera je hod iz neznanja u znanje, iz besmisla u smisao, iz tame u svjetlo. Evo, rekao sam da su o vjeri mnogi pisali, teško je tu definirati u jednoj rečenici. Hvala lijepo. Što biste vi rekli, je li dovoljno samo vjerovati? Znamo iz Svetog pisma da Isus kaže da nije dovoljna vjera. Uz vjeru su potrebna i dobra djela. U 16. stoljeću Martin Luther sa protestantizmom je tvrdio da je dovoljna sola fide i sola skriptura, samo vjera, samo sve to pismo. Potrebna je milost Božija, vjera i dobra djela. Isus nam donosi lijepo prispod o milosrdnom samaritancu, kaže na drugom mjestu, neće svaki koji mi govori, gospodine, gospodine, ući u kraljestvo nebesko, nego onaj koji vrši volju oca mojega. Nadalje imamo prispodobu u konačnom sudu, kako će na koncu biti, kada rastavit će ovce od jaraca, ovce će postaviti sebi s desna, jarce s lijeva. Reće, onima s desna, dođite, blagoslovljeni oca moga, u kraljestvo, pripravljeno za vas od postanka svijeta, jer o gladnje dadoste mi jesti, o žednjeh dadoste mi piti, stranac bijah primiste me, gol zaogrnuste me i tako dalje. I onima isto tako će reći, ovaj, odlazite od mene proklet jer o gladnjeh, o žednje, o bolje i ne poslužiste me, parafraziram. Dakle, ovdje bih rekao, credo es cordo, vjerovat znači i srce dati. Milost, božija, vjera i dobra djela. Hvala lijepo. Koje je vaše mišljenje na popularni izraz Krist da, ali crkva ne? To je moderna kovanica, jedna od modernih smicalica koja nas želi udaljiti od Boga, ističući evo taj ljudski element u crkvi, da je odviše slab i da je Krist dovoljan na tom putu. Mi znamo da to ne može biti tako, jer gospodin Isus Krist je, mi smo slika Božija prvo, Bog je u sebi trojstvo, znači zajednica osoba, Bog stvarajući čovjeka kaže, načinimo mu pomoć kao što je on. Znači, mi smo društvena bića, i u toj zajednici se od onoga ja, ti događa mi i mi preko bližnjih dolazimo Bogu. Vidno je da Isus želio zajednicu, da Isu želio crku, o tome je prepun novi zavjet. Kad se je pojavio prigodom svog javnog nastupa, odmah prikuplja učenike zajednicu. Kad se god nabrajaju apostoli, Petar je na prvom mjestu. Tako da je zajednica očita. Mi se kao pojedinci gubimo. A u zajednici se čuva polog vjere. Evo vidite što se događa na osnovi toga kriz da crkva ne. Kad se podijelio, dogodio raskol sa protestantizmom, iz protestantizma je nastalo više tisuća sekta. Ne mogu ja uzeti tek tako Bibliju pod pazuh i od vrata do vrata propovijedati nauk Kristov. Nije dovoljno sve to pismo. Nama je potrebna i tradicija crkve. Da vidimo kako je to bilo u prvoj crkvi. Što kažu apostolski oci i tako dalje. Znači, ta ne ide. Nama je jasno da se neki ljudi mogu razočarati. Crkva je element i božanski i ljudski. Ova ljudski je slab. Čini odsustvo Boga, mi, mi padamo i to je jasno, ali to mi nije dovoljan razlog da ja napustim crkvu. Malo je širok odgovor, ali mislim da je koristan. Nedavno sam bio prije koji mjesec u jednom društvu mladih ljudi i tako pozvali su me zapravo u društvo. Većinu sam ih znao, jednog mladog čovjeka nisam znao i sad oni kažu, a kako ne znaš ti Don Josipa? Mislim, pa ne vrijeđam se, zašto bi mene morao znat cijeli grad? Sad malo je meni neugodno bilo, neugodno je bilo tom mladom gospodinu i onda se opravda, kaže, ma ja sam davno raskrstio crkvom i tako, negdje ga napao neki svećenik kad je zvonio na, na vrata ureda kad je bio djeta i to je njemu bio dovoljan razlog da napusti crkvu. I Bog dragi dada da tanšin šinca ti baviš više od neke svoje nelagode. Kaže on, ja sam stomatolog, a taman ja zubiće radim im ima pol godine. Kaže ja njemu, mladi gospodine, od kad sam svećenik u zadnjih 30 godina sa šest zubara sam imao posla stomatologa, da budem malo stručniji, sigurno ti garantiran trojica su mi propastila zube. Imao sam prekrasne zube. Nisu namjerno. Ili svojim neznanjem, ili su bili početnici, garantiran trojica su mi uništile zube. Ali ja i dalje vjerujem u medicinu, u ovom slučaju stomatologu kod kojeg trenutno evo, idem. I ušutio je. Evo, to je odgovor na ove... Hvala lijepo. Uh, što biste vi rekli, postoji li i koja je granica između vjere i praznovjerja? Evo, rekli smo što je vjera bi bila potpuno povjerenje u Boga podlaganje, vjerovanje Božjoj objavi, govorimo o kršćanskoj vjeri, i mi često puta kažemo vjerujem u Boga. Pravi izraz je vjerujem Bogu. Kao što ono dijete počne se penjati na stablo, bere trešnje i onda jadno i ne vidi da se je popelo na visoko, ne zna saći. Onda dođe tata i kaže, skoči sine, tata je tu. Imam povjerenje da će me tata uhvatiti. Ja skačem tati u krilo to je istinska vjera. Praznovjer ne se spominjalo tako, praznovjer je vezan uvijek uz magiju, znači nekim činima ili predmetima želim utjecat na ostvarenje nekog svoga cilja. Praznovjer je može biti i u našoj vjeri. Isto tako, ne da sam samo van vjere, imamo različiti pobožnosti kod nas. Evo, jedan ću vam primjer navesti. Pretjerano štovanje svetaca meni je drag sveti Ante. Ja uvijek kad govorim svetom Anti, ne zaboravite, to je veliki svetac. Krilu drži Isusa, pokazuje Isusa svijetu. Sveti Ante je postao velik po Isusu. Ja sam jednom bio u razgovoru s jednim čovjekom srednjih godina, koji u razgovoru rekao bar 30 puta, da će sveti Ante, da će sveti Ante, neće dat sveti Ante ne daje sveti Ante ni blažna djevica Marija, ni jedan svetac, ali hoće zagovarat, hoće isprosit. I tu često puta, evo pogotovo kod svetog Ante, idemo u praznovjerje. Gledam s pričesti često puta, živo Krista primilo u svoje srce, prolazi kroz gospe i macka gospu i onda dole kod svetog Ante. A Isus ti u srcu, to je praznovjerje kršćansko gomilanje raznih nabožnih predmeta križeva križića čudesnih medaljica ma to, križić je samo znak mog identiteta simbol moje vjere slika na zidu je podsjetnik na vječnog boga podsjetnik na moju vjeru a ne samo neki magični predmet kojim se ja štitim i ono što sam rekao uvijek tri su samo stvari kad zapravo tri stvari ili sam s Bogom u vjeri drugo je nema nema prazne ploče prazno vjerje i treće je svijet opijata četvrta stvar ne postoji hvala lijepo evo prelazimo na pitanja iz publike prvo glasi možete li dati neku preporuku za knjigu nešto kao što su misli od paskala ali malo shvatljivije za početak hvala pa nije baš paskal u svemu ovaj pretežak, imaju knjige, priroda govori o Bogu, evo možemo to i privatno me možete zoveti te naslove. U zadnje vrijeme Bog zna nisam u toj literaturi jer rekao sam, ja sam sada ostao na Svetom pismu. Ono što sam nabrajao tamo imamo jedno nejasno pitanje o teoriji velikog praska evolucije pa ga neće pročitati, nejasno nam je. Znači ja ni jednu teoriju ne zastupam o to. Mene to više i ne zanima. Ja sam to samo nabrajao kao primjer koliko znanost šeta kroz povijest. Ma ne samo kad je govor o svemiru. Uzmite gastroznanost. znanost. 40 godina nas učili da je mas nezdrava, sad odjednom zdrava. To je, to je znanost koja je služila raznim lobijima prehrambenim lobijima piješ jedan lijek pet godina ujutro te obavijeste to je jako opasan lijek a znanost rekla da je to koristan lijek znači samo sam htio govoriti o, o lutanju znanosti o nesigurnosti nema tu točke svemir se širi on se penju samo s manjeg brdašca na veće Evo, vraćam se, te literaturima jako puno imate i video zapisa korisni ovaj profesor par i tako divni stvari imate, a vi ste u tim godinama kad vas to zanima i treba vas zanimat. Treba vas zanimat. A, sljedeće pitanje koje vam je bilo najveće iskušenje u vjeri? Iskušenje, vjerovatno iskušenje Možda mislite iskušenje uvijek grijeh da se razumimo. Grijes su mnogi i uvijek stojimo pred tim vratima i nikad nismo sigurni. Možda je ovdje netko mislio na razočaranje. Ako je u pitanju riječ razočaranje u vjeri, pa naravno da je se i to događalo. Vidite mi odrastamo. Događali se roši primjeri vjernika, Mi smo svi crkva. Vidite kako crkvu danas prozivaju. Ali mi smo svi crkva. Nije samo papa, biskupi, svećenici, nego i bračni parovi, naše obitelji. Kolike sablazne se događaju među bračnim drugovima. Od nevjere, razvoda, nepotrebnih, mnogi drugi obiteljskih grijeha. Isto tako razočaranje se događala ne samo zbog vjernika, nego doživljavao sam, ponekad je razočaranje što se tiče svećenika kad netko nije bio ono što je propovijedao čudio sam se i tako a onda znate opet u svetom pismu nađete odgovor is je rekao nužno je da dođu u sablazni ali ja onome po kom dođu u sablazni uzak je put i uska su vrata koja vode u život vječni i zaista, zaista kaže vam strašna rečenica. Malo je onih koji idu tim putem. Dakle, dragi, malo nas je ovdje večeras koji idemo tim putem. To isto rekao, nisam ja. Malo je onih u braku koji idu tim putem. Pa evo i u svećeništvu. I, i moguće je da se događaju razočaranja da se i događaju iskušenja. Samo kad, ako su u pitanju iskušenja, Bog mi je dao tu milost, naravno da sam padao. itekako. kako? Ali nikad mi tuđe slabosti nisu bila razlog. Kao vidi šta radi Vladi, ću i ja. Ne. jo vidi što je to ružno. Jo, ja ne bi volio da nako za mnom okreću u glavu. Evo ga. Hvala lijepo. <clears throat> Sljedeće pitanje. <laughs> Ne znam uopće li ja odgovaram na što trebam. E, možete li nam iznijeti mišljenje o čuvenoj izreci da je religija opium za narod? Ta je religija nastala od Karla Marksa koji je bio filozof evo, i komunistički propagator. Naravno da su to je jedan vid promatranja religije kao opijuma. Znači znamo šta je opijum. Šta opijum čini s nama? da nam čini blokade, ali mi ako promotrimo pravo vjeru, on očito nije poznavao dobro vjeru, on je bio židov porijeklom koji nije odrastao u židovskoj vjeri, znači njemu vjera kao u praktičnim dio života nije bila i zato je on to promatrao kao opijum. A mi ako znamo šta nas vjera uči, najprije nas uči onu istinu koju sve što je život. Pa nije opijum što te uči netko da je život prolazan? Je li prolazan? Ma šta je, da šta je? Nema kratak i, nema kratak i dugi život, samo kratak i kraći. Kako može biti vjera opijum koja me uči da je život prolazan? Vjera koja me uči evo ta da sam ja duša i tijelo. Kako može biti uh, Vjera opijum koji kaže ljubi bližnjega svoga. Kako može biti opijum vjera koja te uči uzmi svoj križ i idi za mnom. Znaš šta je križ ovdje? Žrtva, napor, teškoća. Znači gradi, nosi, daj se. Očito nije, evo, imao, imao ispravan pristup vjeri i zato je to smatrao. Netko može to i doživiti zbog nekih vjernika i kad bi mi ljude na taj način iskorištavali nekim jeftinim trikovima, onda bi bila opijom. Ali ponavljam, šta to mene vjera uči? Preko križa do uskrsnuća, preko trnja do zvijezda. Pa svijet je opijom, Zar nije svijet opijum koji igra i se zabavlja i sve, sve postala zabava? U kršćanskoj perspektivi, ono što sam rekao na radiju, pa mene vjera uči da je život borilište. Zar je to opijum? Hvala lijepo. I za kraj jedna pohvala. Kaže, kad je predavanje jasno, onda pitanja nema. Hvala lijepo. To, hvala, to je. Daniel Spech, hvala vam še enkrat.